Ja sam prvo jako sretna da sam u Kranju. Prvi put sam ovdje i jako je lijepo i zahvaljujem se organizatorima na prekrasnoj organizaciji ove utrke. Bilo je izazovno zbog vrućine, ali ja sam jako zadovoljna i čestitam svim natjecateljima koji su trčali na utrci na 6 sati i na utrci od 12 sati. Čestitke pobjednicima, ali i svima koji su sudjelovali, svi su pobjednici. Kakšna se vam je zdela proga? Prekrasno. Ja sam prvi put sada na ovakvoj vrsti natjecanja gdje je staza kružna i ima puno ljepote u takvoj utrci jer jako je mentalna, morate biti fizički spremni, ali trči se i sa glavom, trči se sa srcem, a posebno je lijepo zato što je utrka kružna staza u centru Kranja, to je nevjerojatno. Tako da jako sam sretna ovdje i presretna s utrkom.